Poštovani gledatelji, ovaj videozapis podijeljen u dva dijela nastavlja se na naše prošle oglede. To su redom pod 1. neokončana etnogeneza Bošnjana, pod 2. Vlasi i Srbi u Osmanskoj Bosni, te pod 3. etnogeneza Bošnjaka. U neokončanoj etnogenezi Bošnjana bavili smo se srednjim vijekom te pojavom etnopolitičke zajednice Bošnjana. U Vlasima i Srbima u Osmanskoj Bosni bavili smo se iščeznućem etnopolitičke zajednice Bošnjana te etnogenezom Srba u Osmanskoj Bosni i Hercegovini. U etnogenezi Bošnjaka bavili smo se etnogenezom i protonacionalnom integracijom Bošnjaka koji su se donedavno zvali muslimanima. Riječ je o etnogenezi koje počeci sežu u razdoblje islamizacije zapadnih dijelova južnoslavenskog ozemlja. U ovom dvodjelnom videu bavimo se etnogenezom Hrvata u Bosni i Hercegovini u ranom novom vijeku. Prije nego krenemo, napominjemo da se informacije kako poduprijeti rad našega kanala nalaze u opisu videa. Svak trudi životom, nišće se ne krati i želi iznova da se u Bosnu vrati. I na druga mista gdi kod ki ostavi, zač svak svoje želi i hvali i slavi. Gospe od olova, svi tebe molimo, naša pomoćnice, da tebe vidimo. Tim je stihovima u svojoj pjesmi Verseti u pohvalu Bosne i gospode u njoj rođeni iz 1686. hrvatski vojskovođa i barokni pjesnik bosanskoga podrijetla Jure Radojević Gizdelin iskazao svoju privrženost Bosni i Gospi Olovskoj. O Gizdelinovim bosanskim korijenima nemamo egzaktne podatke, no sudeći po njegovu učestalom upozivanju na te korijene, da se zaključiti kako se je u njegovoj obitelji čuvala predaja o Bosni kao njenoj pradomovini. U hipotetskom ili što bi bilo da je bilo smislu, moglo bi se zaključiti da proces formiranja Bošnjana kao zasebne etnije nije bio brutalno zaustavljen osmanskim osvajanjima, danas ovoga pjesnika smatrali nekakvim predmodernim Bošnjaninom. No povijest etnogenetskih procesa tekla je u drugom smjeru, pa tako mi ovog hrvatskoga vojskovođu i pjesnika poimamo upravo tako, kao pripadnika hrvatskoga protonacionalnog korpusa. Ili, drugim riječima, kao pojedinca koji je pripadao pučanstvu kojega se je etnogeneza ili protonacionalna integracija odvijala na korist hrvatstva. A tomu je tako i kada se zanemari činjenica da je ovaj Bosanac podrijetlom, a Dalmatinac iz okolice Splita po rođenju svoj jezik izrijekom nazivao hrvatskim, a besjedu napisanu tim jezikom određivao kao rič harvatsku. Kako smo rekli u jednom od naših prošlih ogleda, pitanje etnonima i glotonima tek je važno, ali ne i najvažnije podpitanje etnogenetskih procesa. To je bitno imati na umu kada govorimo o etnogenezi Hrvata u Hercegovini i napose Bosni pod osmanskom vlašću. Naime, kod ne mala dijela tih Hrvata bila je raširena regionalna samoidentifikacijska odrednica Bošnjak, te lingvonim bosanski kao odrednica za vlastiti idiom. Zbog toga ih danas bošnjački romantičarski povjesničari i aktivisti neopravdano svojataju kao povijesne pripadnike vlastita naroda, čije su potomke u 19. i 20. stoljeću tobože odnarodili, odnosno pohrvatili Zagreb i katolička crkva. Ti nacionalni trudbenici kao krunski dokaz svojih tlapnji o nekakvoj drevnoj trokonfesionalnoj bošnjačkoj naciji nerijetko ističu vitraj Sarajevske katedrale na kojemu stoji da je godina gradnje 1887, a da su darovatelji, kako ondje stoji, katolici Bošnjaci grada Sarajeva. Međutim, oni vazda prešućuju da s druge strane stoje dva vitraja na kojima se kao darovatelji ističu katolici Hercegovci grada Mostara. Nomen nije uvijek omen. Regionalna odrednica Bošnjak u značenju Bosanac u samoidentifikacijskoj uporabi kod Hrvata katolika toga i ranijih stoljeća ne znači da su oni bili dijelom bošnjačkoga protonacionalnog korpusa. Tomu je tako jer diferencija specifika toga korpusa bješe islam te privrženost Osmanskomu carstvu. To što su potomci toga muslimanskog korpusa ili naroda 1993. staru regionalnu odrednicu Bošnjak službeno prisvojili kao vlastito etnonacionalno ime, ne daje im za pravo da pred modernim katolicima Hercegovine i Bosne niječu pripadnost hrvatskom protonacionalnom korpusu. To im također ne daje pravo
da nas uvjeravaju da su postojali te da postoje muslimani katolici ili muslimani pravoslavci. Ili možda kršćanski Bajram. Uvjerenost nebrojnih bošnjačkih romantičara u postojanje ovakvih oksimorona je, kako objašnjava Mladen Ančić, svojevrsni kognitivni poremećaj. Taj je poremećaj 1990-ih možda najizraženiji u radovima bošnjačkoga polihistora, ideologa i akademika Muhameda Filipovića. Kako sažemlje Ančić, akademik Filipović odrednicu Bošnjaci ne rabi sustavno, pa pod njom ponegdje podrazumijeva sve stanovnike današnje Bosne i Hercegovine, a gdje isključivo muslimane koji su nastavali područja Osmanskoga carstva od Jadrana do Bratislave. No Filipovićeva mitomanija najizraženija je u njegovu poimanju ili zamišljanju Bošnjaka kao transepohalnoga naroda. Naime, Filipovićeva tvrdnja, piše Ančić, prema kojoj je odrednica Bošnjak jedino ime kojim se nazivaju stanovnici Bosne i Hercegovine kroz dugu povijest, sve do 19. stoljeća, nema nikakve veze s narodima ili nacijama kako se danas shvaćaju, kao ni odrednice Dalmatinac, Dubrovčanin ili Toskanac, koji su također u jako dugoj uporabi. Još manje smisla, nastavlja Ančić, Filipovićev argument ima kada se bošnjačko ime proširi na sve islamizirano pučanstvo zapadnih provincija nekdanje Osmanske carevine. Ako se s druge strane u Bošnjake ubrajaju i Hrvati i Srbi, onda je Filipovićeva tvrdnja prema kojoj su ti Bošnjaci vladali područjem Bosne i Hercegovine sve do početka 18. stoljeća te vodili otvorenu borbu za državnu samostalnost početkom 19. stoljeća puka besmislica. Jer u vlasti nisu sudjelovali, a nekmoli vladali ni katolici ni pravoslavci, kao što nisu sudjelovali u pobunama bosanske feudalne oligarhije, dakle dijela lokalnih muslimana, protiv središnjih osmanskih vlasti početkom 19. stoljeća. Unatoč ovim bjelodanim činjenicama, Filipović je svojim akademskim autoritetom uspio afirmirati mit o nekakvoj drevnoj trokonfesionalnoj bošnjačkoj etniji, a taj i srodni mitovi u posljednja su se 2-3 desetljeća nesmiljeno proširili među bošnjačkim elitama i pukom. U sažetoj formi te je i slične mitove nedavno iznio utjecajni predsjednik Bošnjačke stranke Demokratske akcije te bivši član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović pri svojemu gostovanju na saudijskoj televiziji Al Arabija. Izetbegović je među ostalim rekao da su učenja srednjovjekovne crkve bosanske bila bliska islamu, te da se je na taj način islam polako širio na prostoru Bosne i Hercegovine i prije osmanskih osvajanja. U istom si je dahu proturječio, dodavši kako su Turci Osmanlije donijeli islam u Bosnu i Hercegovinu, te da se je crkva bosanska de facto utopila u tu religiju. Izetbegović je potom izjavio kako sve do 19. stoljeća nije bilo ni Hrvata ni Srba na ozemlju Bosne i Hercegovine, implicirajući da je na tom prostoru kroz stoljeća srednjega i ranoga novoga vijeka živio jedan trokonfesionalni bosansko-bošnjački narod ili nacija. Nije jasno kako Izetbegović pomiruje najrašireniji religijski urez ili motiv pripadnika crkve bosanske, a to je križ ili krst, s učenjima islama, kao i činjenicu da su sami sebe nazivali krstijanima, to jest kršćanima. Kako zaključuju Srećko Đaja i Dubravko Lovrenović, povijesna vrela dokazuju da je crkva bosanska bila pravovjerna kršćanska, no ne i kanonska crkva. Njome se inkvizicija nije nikada bavila, niti je njene pripadnike papa ikad službeno zabranio. Spletom političkih okolnosti proizišla je iz Bosanske katoličke biskupije u okrilje koje se de facto i vratila pred konac Bosanskoga kraljevstva. A skoro je cijeli prostor današnje BiH pred osmanska osvajanja bio katolički. Pritom nije na odmet napomenuti da je upravo u središnjem dijelu zemlje, u uvjetno rečeno pravoj Bosni, bila najviša koncentracija katoličkih, preciznije franjevačkih samostana. Nadalje, Izetbegovićevo i općenito svako veliko bošnjačko njekanje srpskosti i hrvatskosti srpskoga, odnosno hrvatskoga protonacionalnog korpusa u predmodernoj Bosni i Hercegovini također ne može podnijeti teret dokazivanja. U našim prošlim ogledima već smo se ovim pozabavili.
U ovom se dvodijelnom ogledu dakako detaljnije bavimo Hrvatima, preciznije pitanjem zašto se je i kako etnogeneza katoličkog pučanstva Bosne i Hercegovine u osmansko doba postupno, premda ne i pravocrtno, odvijala na korist hrvatstva. Iako se u svojoj kultnoj studiji pod naslovom Konfesionalnost i nacionalnost Bosne i Hercegovine Srećko Džaja nije izravno bavio ovim pitanjem, ipak je na nj dao sažet odgovor. Naime, uključivanje nemala broja potomaka Bošnjana i Humljana u proces etnogeneze Hrvata bilo je uvelike posljedica golemih promjena uzrokovanih osmanskim osvajanjima, prije svega onih u 16. stoljeću. Na jednoj strani, objašnjava Džaja, ubijanjem i iseljavanjem po prilično masovnim prijelazima na islam pa i pravoslavlje, katolici su se u Bosni i Hercegovini toliko prorijedili da su postali manjina. Nakon prodora Eugena Savojskoga u drugoj polovici 17. stoljeća iz većih je bosanskih gradova skoro potpuno iščeznuo sloj bogatih katoličkih trgovaca i obrtnika. To je smanjilo mogućnost kasnijega oblikovanja nacionalnog bosanstva među katoličkom populacijom, kojega bi taj građanski sloj bio nositeljem. Na drugoj strani, bosanska se i franjevačka provincija proširila na katoličke krajeve koje su osvojili Osmanlije, pa tako i na golemi dio negdanjega Hrvatskoga kraljevstva, gdje je već bilo etablirano hrvatsko ime. Ti su procesi uklonili mogućnost nastanka jednoga katoličkog naroda, odnosno nacije s bosanskim ili bošnjačkim imenom kao etnonacionalnom odrednicom. Namjesto toga, zaključuje Džaja, u tom su razdoblju među bosansko-hercegovačkim katolicima udareni temelji suvremenoga hrvatstva. Kako su se ti temelji postavljali, zorno se vidi na primjeru književnog stvaralaštva kao bitnoga dijela protonacionalnih integracija. Vratimo se stoga Radojeviću Gizdelinu i drugim hrvatskim piscima i pjesnicima podrijetlom s područja današnje Bosne i Hercegovine, koji su živjeli i djelovali u njenim granicama i ili onkraj njenih granica. Kada su pisali svojim materinjim hrvatskim jezikom, ti su pisci mahom pisali na štokavštini, ikavskoj i ikavskoj i ekavskoj, nerijetko s čakavskim primjesama. Jure Radojević je primjerice pisao na štokavskoj ikavici sa snažnim čakavskim primjesama. Kako pišu Sanja Knežević i Vanda Babić, autorice monografije posvećene ovomu pjesniku, štokavska ikavica bila je tada tipičan hrvatski jezik koji uostalom i dan danas, makar i pod okriljem jekavice, funkcionira kao živi supstrat prije svega govorne, a tek potom i književne štokavštine hrvatske redakcije. Za taj je odvjetak hrvatskog jezika Bartol Kašić, otac hrvatskog jezikoslovlja, rabio glotonim bosanski, za čakavštinu dalmatinski, a za štokavštinu i ekavštinu ilirski. Dakako, Kašićev bosanski, na kojem je napisao ritual rimski iz 1640. semantički je podređen glotonimu slovinski, a naziv slovinski tradicionalni je hrvatski lingvonim kojim se je određivao upravo hrvatski jezik. Kašić je tako Šokce, govornike štokavske ikavice, kojima pripada i dio Hrvata Bosne i Hercegovine, izrijekom nazivao govornicima hrvatskoga jezika. Šokci hrvatskoga jezika. Prema jezikoslovcima, prije velikih migracija uzrokovanih osmanskim osvajanjima, štokavština se je nahodila na području koje će se kasnije nazivati Turskom Hrvatskom. Prema zapadu prožimala se je sa čakavštinom, a na sjeveru s kajkavštinom. Izgledno je da je upravo na tom prostoru na koji se je ponajprije u vrijeme bosanskoga ejaleta počelo širiti ime Bosne, mogla nastati Hirvat Türkisi, što znači hrvatska narodna pjesma. Ta je pjesma zapisana 1589. ili 1590. godine. Hrvatska narodna pjesma ili jednostavno hrvatska pjesma smatra se jednom od najstarijih, ako ne i najstarijom pjesmom bosanske alhamijado književnosti. Mahom je zapadno-štokavska, no objedinjuje obilježja svih triju narječja hrvatskoga jezika koja su se prožimala upravo na sjeverozapadnom obodu Turske Hrvatske. Moguće je da s toga područja podrijetlo vuku štokavski govori dijela gradišćanskih Hrvata. Izgledno je k tomu da jednim dijelom s toga ozemlja,
a moguće iz dublje bosanske unutrašnjosti, potječu štokavski katolički predavci koji su se naseljavali na ozemlje Slavonske vojne krajine. Zagrebački biskup Franjo Ergelski u izvješću Vlaškomu povjerenstvu iz 1635. predavce naziva Bošnjanima Hrvatima, dakle bosanskim Hrvatima koji su došli iz Turske, to jest Osmanskoga carstva ili još preciznije iz Bosanskoga ejaleta. Slično tomu, zagrebački biskup Petar Petretić 1662. određuje predavce kao katolike slavonske ili hrvatske narodnosti koji negda obitavaše u Turskoj. Ova izvješća ne govore toliko o samoidentifikaciji predavaca, već ponajprije o poimanju njihova podrijetla i pripadnosti u očima hrvatskih elita. Ta izvješća također pokazuju određenu komplementarnost hrvatskoga, slavonskoga i bosanskoga imena kao sastavnica hrvatske etnogeneze i protonacionalne integracije. To se pak može dovesti u vezu s jednom kartom Slavonske krajine, najvjerojatnije iz 17. stoljeća, na kojoj se predavci poistovjećuju s katolicima slavonskoga, hrvatskoga ili bosanskoga roda. U tom je kontekstu zanimljiv spomen doseljenih bosanskih Hrvata na ozemlje Mađarske kod Adama Františeka Kolara, koji je živio i djelovao u 18. stoljeću. Njih spominje i onodobni mađarski spisatelj Ištvan Horvat. Ovdje također valja navesti da su se od 85 studenata Gradačkog sveučilišta koji su se izjasnili kao Hrvati u razdoblju od 1587. do 1616. dvojica odredili kao bosanski Hrvati. Nikola Kačić, bosanski Hrvat, i Ivan Kačić, bosanski Hrvat, na latinskom izvorniku Croata bosnensis. Inače, migracije protonacionalnih Hrvata s područja negdanje srednjovjekovne Bosne u Hrvatsku mogu se naravno dovesti u vezu i s raširenošću prezimena Bošnjak među današnjim Hrvatima, kako na jugu, tako i na sjeveru. Za pretpostaviti je da je, unatoč političkoj rascjepkanosti, prostorna bliskost između katolika koji su živjeli na području Glamoča, Livanjskog polja, Duvna, Hercegovine i sjeverne Bosne, te njihovih istovjernika s druge strane granice utjecala na međusobno poistovjećivanje ili kovanje zajedničkoga etničkoga identiteta. Glede katolika od Bihaća do Livna i od Bihaća do istočnih obala Vrbasa, valja reći da su naseljavali prostore koji su u duljim razdobljima srednjega vijeka pripadali Hrvatskomu kraljevstvu. Toma je arhidžakon naime pisao da su Duvno te cijelo Humsko kneštvo pripadali kraljevstvu Hrvata. Hum je jedno vrijeme bio dio posjeda hrvatskih velikaša Bribiraca, a kasnije je kralj Matija Škorvin počitelj nazvao gradom u našem Hrvatskom kraljevstvu. Tim su područjima, pa čak i Ramom, dakle ponekad upravljali hrvatske velikaši, te si je tako Hum u duljim razdobljima nalazio u sklopu ranosrednjovjekovne Hrvatske ili u sklopu Ugarsko-Hrvatskoga kraljevstva. Ipak, tek je nestanak humskoga kneštva i etnopolitičke zajednice Humljana stvorio identitetski vakuum koji je djelovanjem uljudbeno-kulturnih silnica u temelju širenja hrvatskog imena na katoličko pučanstvo nemala dijela današnje Hercegovine, Imotske krajine, Vrgoračke krajine, Makarskoga primorja i porječja Neretve. Primjerice, poznato je da su na tom prostoru još od srednjega vijeka prisutni hrvatski glagoljaši, kao primjerice u drevnoj glagoljaškoj župi Zagvozd. To je svećenstvo bilo blisko jednostavnom hrvatskomu puku kojemu je služilo, te među tim pukom širilo hrvatsko ime. Primjera zato ima na pretek, no ovdje ih nije nužno pobliže navoditi. Ipak, bitno je navesti kako su se glagoljaši nerijetko nazivali Harvačanima, Arvatima ili jednostavno Hrvatima. U mnogim dokumentima riječ je o sinonimima za svećenike glagoljaše, no uporaba hrvatskoga imena kao samoidentifikacijske odrednice, barem i u tom donekle deetnificiranom obliku, i više je nego indikativna. Nisu samo popi glagoljaši bili Hrvati ili Hrvaćani, već i protonacionalni korpus kojemu su pripadali. Istomu su korpusu pripadali Franjevci Bosne Srebrene, koji su također gdje rabili etnonim Hrvat ili Hrvaćanin kao samoidentifikacijsku odrednicu i ili kao odrednicu kojom su zvali svoj narod.
Poznato je primjerice da se u jednoj narodnoj pjesmi koju u svojemu ljetopisu iz prve polovice 18. stoljeća prenosi bosanski franjevac Nikola Lašvanin, stanovnici Livna nazivaju Hrvačanima, to jest Hrvatima. Opisujući spor iz 1661. godine između svećenstva Pečke patrijarhije i katolika Livanjskoga kraja, odnosno pokušaj pravoslavnih svećenika da i od katolika ubiru poreze, Lašvanin pravoslavnu vjeru naziva grčkim imenom, pravoslavce naziva Vlasima, a katolike Hrvačanima, to jest Hrvatima. Neovisno o Lašvaninu, Hrvate Livanjskoga kraja spominje i glasoviti turski putopisac Evlija Čelebi, koji je kroz to područje prošao 60. godina 17. stoljeća, navevši da se je čitav taj kraj nekoć zvao Hrvatsku. Područje Livna i neka druga područja današnje Bosne i Hercegovine stoljećima su do duboko u rani novi vijek pripadali Splitskoj nadbiskupiji. Njen se je nadbiskup još u 17. stoljeću nazivao poglavicom Dalmacije i sve hrvatske zemlje. Čelebi dakako spominje Hrvate i u Bihaću, najvećem gradu današnje Cazinske krajine, negdanjem sjedištu Hrvatske, odnosno sjedištu Hrvatskog sabora. Taj se kraj kao hrvatska zemlja spominje na glagoljskom bužimskom natpisu s konca 15. stoljeća na kojem se navode i Hrvati. Inače, od 1517. pa do daljnjih osmanskih osvajanja prema zapadu, dio toga prostora nalazio se u sklopu Franjevačke provincije Bosne Hrvatske. U svojoj zapaženoj recenziji protuhrvatskoga i pseudoznanstvenoga dijela Johna Fajna, Neven Budak piše da je na tom prostoru, znanom kasnije kao Turska Hrvatska, dokumentirana svijest o pripadnosti hrvatstvu, unatoč gubitku političkoga entiteta, to jest države. No Budak tu osim zemljopisno-kartografskog naziva Turska Hrvatska ne navodi nikakve primjere niti upućuje na literaturu kojom bi potkrijepio svoju tvrdnju. Nešto o tom nahodi se u knjizi Marija Grčevića, koji prenosi da su se u zapadnoj i središnjoj Bosni nosile kape koje su se zvale Hrvatke. Grčević također prenosi da je 1609. godine banjalučki muderiz Muslihudin bin Ali taj dio Bosne odredio kao pokrajinu Hrvata. Da je u hrvatskom plemstvu još u ranom novom vijeku postojala svijest o starim granicama Hrvatske koje su dopirale do istočne strane Vrbasa svjedoče poznate riječi hrvatskoga bana Nikole Erdedija koji je živio u 17. stoljeću. On je, kako prenosi Krasić, iz Dubice uputio pismo zagrebačkomu biskupu Martinu Borkoviću u kojemu piše da ga srce u Bosnu vuče, dakle da mu je želja oslobađati negdanje dijelove Hrvatske. U tom su kontekstu zanimljiva pisanja i prostorne predodžbe Senjanina Pavla Ritera Vitezovića. U dijelu Oživjela Hrvatska iz 1700. Vitezović je potaknut tadanjim pregovorima o miru s Turcima pokušao objasniti što je Hrvatska nekoć bila i koje joj zemlje pripadaju. Svjestan da su glotonimi, ilirski, slovinski, hrvatski u prošlosti kao i u njegovo vrijeme rabljeni kao sinonimi, hrvatsko je ime protegnuo na sve južne Slavene, pa tako i na Bosnu i Hercegovinu. Očigledno je da je Bosnu smatrao zarobljenom ili okupiranom hrvatskom zemljom, na što upućuje i sam naslov njegova djela Bosna Captiva iz 1712. godine. Kako smo na drugom mjestu već rekli, pri razmatranju etnogenetskih procesa možda je najbitnije pokušati pojmiti kako se je gradila dihotomija mi-oni. Vratimo se stoga franjevačkim ljetopiscima. Nikola Lašvanin, koji je pisao o Rami kao gornjoj hrvatskoj zemlji koja se sada Bosna imenuje, se je kao i njegov franjevački subrat Bono Benić iz istoga stoljeća poistovjećivao s Hrvatima. Tako za 1688. Lašvanin bilježi da, citiramo, grad Osijek Turci ostaviše, a naši ga Hrvati uzeše. S druge strane, Lašvaninu i Beniću su muslimani i pravoslavci njihove bosanske domovine oni drugi, a često ih zovu Turcima, odnosno Vlasima. Skoro identičan izričaj imamo kod Benića, koji Osijek donosi na jekavici i piše, citiramo, Osijek grad Turci ostaviše i naši ga Hrvati uzeše. I Benić poput Lašvanina Hrvate gdje naziva Hrvatima, a gdje Hrvaćanima. Primjerice kada opisuje slavnu bitku za Sinj iz 1715. godine.
Sudionik te bitke bio je i svećenik Ivan Filipović Grčić, koji je ranije, 1704. napisao pismu koja se piva iliti kanta. U njoj među ostalim zaziva svece i piše, citiramo: Sveti Jerolim, Sveti Juraj Mučenik, Sveti Ilija, naše zemlje protekturi, Bosne, Hercegovine, Hrvata i svega slavnoga slovenskog naroda i jezika hrvatskoga, molite se za nas. Prema svemu ovomu, kada povežemo te podatke iz spoznaje Lašvanina i Benića, jasno proizlazi da u stoljećima ranoga novoga vijeka Hrvati obitavaju i s jedne i s druge strane Dinare, i u Bosni i u Dalmaciji. Sukladno tomu, Darko Periša piše da se je hrvatski identitet katoličkoga stanovništva očuvao tijekom osmanskoga doba samo u južnom dijelu današnje Bosne i Hercegovine, od Livna do Ljubuškoga. Međutim, to je uvelike romantičarski izričaj jer implicira postojanje hrvatske nacije u stoljećima srednjega vijeka. Mi smo pak uvjerenja da se je hrvatski identitet toga pučanstva u to doba razvijao na otprije postavljenim uljudbeno-kulturnim temeljima. Ponajviše djelovanjem glagoljaša ili Hrvaćana, kako su se nazivali, koji su širili hrvatsko ime, te dakako Franjevaca Bosne Srebrene koji su povezivali hrvatski protonacionalni korpus na široku prostoru svoje provincije. I jedan od takvih Franjevaca bio je Lovro Šitović, rođen 1682. u Ljubuškom u Hercegovini u muslimanskoj obitelji. Nakon dobrovoljna prijelaza na kršćanstvo, školovao se je u Zaostrogu i Našicama, što dosta govori o vezama između protonacionalnih Hrvata od Drave do Jadrana. Najvažnije Šitovićevo djelo namijenjeno je običnomu hrvatskomu puku. Riječ je o njegovoj štokavskoj ikavskoj pismi od pakla, na čijoj naslovnici jasno stoji da je pisana hrvatskim jezikom. U dijelu je pak objašnjeno da autor želi da se pisma piva i to upravo među pukom koji govori hrvatskim jezikom. Razumi se onizim pukom ki govore hrvatskim jezikom. Znamenita je također Šitovićeva gramatika Latino i lirika. U posveti čitatelju gramatike Šitović svoj narod naziva Hrvatima, mi Hrvati, te priznaje da je bilo i prije onih koji su djelomično istumačili deklinaciju imenica i konjugacije verba hrvatskih. Naziv ilirski na naslovnici njegove gramatike učen je naziv za hrvatski jezik koji su rabili pismeni Hrvati diljem hrvatskoga etnokulturnoga prostora, pa tako i u Osmanskoj Bosni i Hercegovini. Primjerice, propovjednik i nabožni pisac Jeronim Filipović, rodom iz Ramen, ostavio je iza sebe nekoliko dijela u kojima svoj jezik i narod naziva ilirskim, odnosno iliričkim imenom. Međutim, njegov učenik i vjerojatni rođak Petar Filipović 1765. godine za njega kaže da je napisao 3 knjige na slavni naš hrvatski jezik. Naravno, glotonim ilirski kao odrednicu za svoj jezik nisu rabili ni protonacionalni Srbi, ni protonacionalni Bošnjaci. Ovdje se pak može očekivati potencijalna zamjerka da je Petar Filipović tek potekao od roditelja koji su se iz Rame doselili u Dalmaciju, pa da njegovo poistovjećivanje s hrvatskim imenom nije dokaz hrvatstva katolika Sjeverne Hercegovine. Isto tako se može očekivati zamjerka da Lovro Šitović jest bio rođen i dijelom odrastao u Južnoj Hercegovini, ali budući da većinu života nije živio u njoj, kako njegovo hrvatstvo tobože nije dokaz hrvatstva drugih predmodernih katolika toga područja. Međutim, kako smo već dijelom pokazali, kad razglabamo o etnogenetskim procesima na području današnje Bosne i Hercegovine u osmansko doba, taj prostor i njegovo pučanstvo ne možemo promatrati izolirano. Primjerice, predmoderni katolici istočne Hercegovine, premda su poput Istrijana ili južnih Dalmatinaca bili na rubu hrvatskoga etnokulturnog prostora, nisu ništa manje pripadnici hrvatskoga protonacionalnog korpusa od tih istih Istrijana ili južnih Dalmatinaca. Katolici iz istočne Hercegovine u osmansko doba pripadali su istomu hrvatskomu etnokulturnomu korpusu kao i susjednim istovjernici u Mletačkoj Dalmaciji, odnosno Dubrovačkoj Republici. Obje te političke tvorbe, nadasve Dubrovačka Republika, demografski su se punile istočno-hercegovačkim katolicima. Među ostalima, od tih su ljudi mletačke vlasti u Neretvanskoj krajini formirali hrvatske milicije. Toj su pastvi služili Franjevci Dubrovačke Republike, poput Bernardina Pavlovića
rođena u Stonu 1685. godine. On je izrijekom pisao da djela piše na hrvatski jezik za korist naroda hrvatskoga te na korist svećenika hrvatske ruke i svega naroda našega. Riječ je dakako o protonaciji koja nije živjela samo u dubrovačkom dijelu Dalmacije, nego i u hercegovačkom i bosanskom zaleđu. Jednako tako, Toma Babić, rođen kraj Skradina oko 1680. godine, navodi da svoju latinsku gramatiku piše za dicu bosansku, a da ta dica pripadaju hrvatskom protonacionalnom korpusu jasno proizlazi iz uvodne besjede njegove uspješnice Cvit razlika mirisa duhovnoga. Tu, naime, Babić navodi da knjigu piše na korist duhovnu našeg naroda slavnoga i jezika hrvatskog. Ovo se može povezati sa izričajem sarajevskoga pjesnika Augustina Vlastelinovića koji je 1637. opisujući negdanje osmanske prodore na Bosnu i Hrvatsku povezao sudbinu i zajedničko životno iskustvo hrvatske i bosanske djece. Upravo kao bosansko i hrvatsko dite 1597. ili 1598. u Glamoču se je primjerice rodio Pavao Posilović. Pretpostavlja se da je osnovno školovanje stekao u Lašvaninovoj gornjoj hrvatskoj zemlji Rami, a kasnije u Italiji. U kraćem životopisu svojega davnoga imenjaka, Pavao Knezović navodi da se je Posilović rodio u bosanskoj plemičkoj obitelji. To jasno govori da se dio bosanske katoličke vlastele nakon osmanskoga osvajanja Bosne uključio u etnogenezu i protonacionalnu integraciju Hrvata. Preko 10 godina Posilović služiše kao skradinski biskup, što je još jedan primjer uljudbeno-kulturne isprepletenosti Hrvata katolika Osmanske Bosne i Mletačke Dalmacije. Posilović se je istaknuo prijevodima i preradbama stranih dijela, od kojih je najvažniji Cvijet od kreposti, od izvornoga talijanskoga Fiore di Virtu iz 1647. godine. Da je Posilovićevo djelo bilo toliko popularno i prihvaćeno kod puka Franjevačke provincije Bosne Srebrene, koja je od sredine 16. stoljeća obuhvaćala osim Bosne i Hercegovine i nemali dio Dalmacije, Slavoniju, Vojvodinu i južni dio Mađarske, svjedoči činjenica što je tiskano u 4 izdanja. 2 puta bosančicom, a 2 puta latinicom. Na zadnjim stranicama drugoga latiničnog izdanja Posilovićeva Cvijeta iz 1712. otisnuta je lista naslovljena Broj knjig hrvatskih imenovanih odozdola nahodi se u butigi Bartola Okija, knjigara na rivi od Hrvatov. Posilovićev Cvijet nalazi se na kraju liste gdje na talijanskom piše da je s toga jezika Fior di Virtu preveden na ilirski, ergo na hrvatski. Posilovićevo je djelo našlo mjesto i u ranijem katalogu hrvatskih knjiga, onom iz 1704. godine. Napomenimo k tomu da je Posilović pisao u sklopu katoličke obnove na hrvatskom književnom jeziku štokavske, ikavsko-jekavske stilizacije, što se uza slična djela mnoštva drugih predmodernih hrvatskih pisaca pokazalo iznimno bitnim za standardizaciju hrvatskoga jezika. No o tom više u drugom nastavku. Jedan od vrlo plodonosnih hrvatskih književnika podrijetlom iz Bosne bio je i Ivan Tomko Mrnavić, rođen u Šibeniku 1580. godine. Bio je šibenski kanonik, kasnije zagrebački kanonik i arhidžakon, a jedno vrijeme i naslovni biskup bosanski. Kako piše Stjepan Krasić, Mrnavić je tijekom svojega boravka u Rimu imao mogućnost pratiti zbivanja u tadanjoj Europi te se zalagao za povezivanje hrvatskih zemalja. Inače, Mrnavić je sebe zvao Bošnjaninom, a pisao je čakavskim i štokavskim narječjem ili mješavinom tih dvaju narječja hrvatskoga jezika. Svoj narod zvao Hrvatima, a svoj jezik hrvatskim. Krasić navodi da je Mrnavić 1627. preveo Belarminov katekizam na štokavsko-ikavski govor šibenskoga kraja, no u njem primjećujemo i dosta čakavskih elemenata. Bitnije je da na naslovnici djela stoji da je prineseno v jezik hrvatski tumačenjem Ivana Tomka Mrnavića Bošnjanina. Na jednom mjestu u tom djelu piše da se ne rađamo kršćanima kao što se rađamo Hrvatima ili Latinima. Zanimljivo je kako je Mrnavić Jadransko more na više mjesta nazvao Hrvatskim morem.
Inače, jedan od najboljih pokazatelja kako se je gradilo zajedništvo među Hrvatima diljem hrvatskog etnokulturnog prostora su poslanice i pohvalne pjesme koje su si međusobno slali hrvatski književnici i pjesnici. Tako i Ivan Tomko Bošnjanin u svojoj pohvalnoj pjesmi Jurija Barakovića naziva dikom Šibenčana te spominje hrvatsku čistu krv, a Baraković mu odpovrće da je Ivan Tomko Bošnjanin i čovjek kojim se Hrvati diče. Potom navodi da ne zna komu bi veću slavu dao, ili Maruliću ili ovomu Bošnjaku koji hrvatskim jezikom pisahu hrvatske knjige. Osim Benića iz Kaknja i Nikole iz Lašve, dosad spomenuti hrvatski pisci podrijetlom iz Bosne i Hercegovine rođeni su ili na području Mletačke Dalmacije ili Ejaleta Bosna na potezu od Glamoča do Neretve. Neka dulje, neka kraće, ta su područja od srednjega vijeka bila dijelom Hrvatske te već otprije bila zahvaćena procesom etnogeneze Hrvata. No što je s područjem na kojem se je oko zemljice Bosne, koju sredinom 10. stoljeća spominje Konstantin Porfirogenet, oformila Banovina Bosna? Na tom se je prostoru u razvijenom srednjem vijeku pojavio etnički identitet Bošnjana, pa je za pretpostaviti da je poistovjećivanje s teritorijalno zemljopisnim pojmom Bosna tu bilo najsnažnije i među običnim pukom, a ne samo među uskim slojem plemenitih ljudi ili dobrih Bošnjana. No nakon osmanskog uništenja brojnih katoličkih samostana i crkava, masovne islamizacije i iseljavanja katolika, uključujući i njihovih bogatih gradskih slojeva, katolici su na tom prostoru od većine postali manjina. Za razliku od muslimana i pravoslavaca, kod katolika se je posredstvom Franjevačkoga reda, kao jedine institucije iz razdoblja srednjovjekovne Bosne koja je preživjela osmanska osvajanja i posljedične goleme društveno-političke mijene, održavala ili preciznije konstruirala pozitivna slika srednjovjekovnog bosanskog kraljevstva. U tom je kontekstu zanimljiva i narodna predaja, koju spominje Bratislav Teinović, kod pučanstva Konjica i Kotor Varoši o stanovitoj Arvatskoj kraljici, a u Uskoplju o Krešim kralju, koji bi mogao biti hrvatski kralj Krešimir. Naravno, tu su ponajprije bitne tradicije Hrvata srednje ili uvjetno rečeno prave Bosne vezane uz Bosansko kraljevstvo, poput nošenja crnine za kraljicu Katarinu, tradicije koje su se očuvale do modernog razdoblja. Ispravite nas ako griješimo, no koliko znamo, tih tradicija nije bilo ni kod Srba ni u Bošnjaka. Kad govorimo o Hrvatima srednje Bosne, koja se zapravo nalazi u istočnom dijelu Bosne i Hercegovine, tu je uvjetno rečeno nemalim dijelom riječ o pohrvaćenim Bošnjanima. Do duboko u 19. stoljeće među tim pukom postojala je snažna regionalna, preciznije bosanska samoidentifikacija. No taj se puk nije poistovjećivao s onodobnim precima današnjih Bošnjaka, dakle s muslimanima. To smo vidjeli na primjeru bosansko-hrvatskih ljetopisaca poput Bone Benića, koji su se poistovjećivali s Hrvatima Dalmacije, dočim su svoje muslimanske susjede držali pripadnicima drugoga kolektiva koji su često određivali turskim imenom. Kako ističe Mario Grčević, u povijesnim se vrelima katolici u Bosni i Hercegovini često određuju kao Bosanci ili Bošnjaci i time se ističe njihov starosjedilački status. Primjerice, u svojemu poznatom putopisu iz 1530. Benedikt Kuripešić piše da je u Bosni zatekao 3 nacije i 3 vjere, pri čem katolike identificira s bosanskim imenom, a muslimane s turskim. Za Srbe kaže da su pravoslavni došljaci s istoka. Citirajmo Kuripešića. Prvo su starosjedioci Bosanci. Oni su rimokršćanske vjere. Njih je Turčin kad je osvojio kraljevinu Bosnu ostavio u njihovoj vjeri. Drugo su Srbi koje oni zovu Vlasima. Došli su iz mjesta Smedereva i grčkoga Beograda, a vjere su Svetoga Pavla. Treća nacija su pravi Turci. Kraj citata. Ta podjela odražava službenu i stvarnu odvojenost triju protonacionalnih zajednica na milete, turski za narode, podjelu koja je itekako utjecala na etnogenetske procese.
Glede katolika na području Olova, Lašvanske doline, vrh Bosne, Uskoplja i na drugim područjima koja nisu bila fizički naslonjena na ozemlje današnje Hrvatske, valja reći da su oni bili uključeni u etnogenezu Hrvata na isti način kao i primjerice Hrvati Istre, Južne Dalmacije i drugih krajeva koji nisu bili dijelom političke Hrvatske. Riječ je o izgradnji zajedničkog identiteta ponajprije putem kulturnih veza u sklopu iste katoličke civilizacije. U kontekstu postupna širenja hrvatskoga imena na taj dio bosanskih katolika poticajna je teza Darka Periše. Citiramo: Preseljavanjem pojedinih skupina s područja od Livna do Ljubuškoga u ostale dijelove Bosne i Hercegovine, hrvatski se identitet postupno, negdje poslije više stoljeća, a negdje po prvi put proširio među domaćim katoličkim stanovništvom. I to, nastavlja Periša, što je posebno važno, prije stvaranja moderne hrvatske nacije u tada slobodnom dijelu Hrvatske polovicom 19. stoljeća. Najbolje svjedočanstvo o tome, smatra Periša, ostavio je 1842. znameniti bosanski franjevac Ivan Franjo Jukić. On je u Bosanskoj Posavini kao stanovnike zatekao Hrvate koje naziva Hrvaćanima. Jukić o tim Hrvatima prenosi da su se doselili s juga, citiramo, i to sve ispod Ljubuške i Vrgoračke krajine. Nije na odmet napomenuti da Jukić tada nije bio nacionalno osviješteni Hrvat, već se je određivao etnonimom izvedenim od imena zemlje Bosne, pa se njegovo spominjanje Hrvata kao žitelja sjeverne Bosne teško može tumačiti kao nacionalna propaganda i pogodovanje vlastitomu etnonimu. Slično Periši, Bratislav Teinović navodi da su hrvatsko ime u Bosni nosili useljenici iz Hercegovine. Kao primjer navodi stanovitoga Grgu Arvata u Kreševu u drugoj polovici 18. stoljeća. Inače, Periša je uvjeren da Jukićeva zapažanja o Hrvačanima na sjeveru Bosne potvrđuju današnja dva sela s imenom Hrvačani istočno od rijeke Vrbas. S druge strane, Mladen je Ančić mišljenja da su nazivi tih sela srednjovjekovnoga postanja. Što se tiče toponima Hrvatin u Sarajevu, Ančić smjelo tvrdi da nedvojbeno potječe iz rječnika etničkoga identiteta, te da je vezan uz osobu, vjerojatno vlasnika zemlje, koja je i sama dolazila iz sredine s jasnom sviješću o etničkoj pripadnosti. U kontekstu sarajevskoga toponima Hrvatin, zanimljivo je da sredinom 17. stoljeća Evlija Čelebi u Sarajevu spominje jezik tamošnjega bosanskoga i hrvatskoga naroda. Inače, u Bosni i Hercegovini mnoštvo je toponima izvedenih od etnonima Hrvat, no teško je utvrditi kad su točno nastali i jesu li se žitelji po kojima su tako nazvana ta mjesta samo identificirali hrvatskim imenom. Ono što je poprilično sigurno je da su ti toponimi nastali znatno prije nacionalne integracije hrvatskoga naroda u Bosni i Hercegovini. Hvala na pozornosti, a do idućega nastavka lijep pozdrav!